Na 22 km udaljeno od tvojnice u nesvakidašnjem živopisnom okružju nalazi se pravi dragulj prirode, Prokuško jezero. Krasi planinu Vranicu na 1636 metara nadmorske visine i stoga je poželjna destinacija za brojne domaće i strane turiste. To sobom naravno nosi i brojne negativne rezultate, među kojima je zasigurno najveći problem velika količina smeća u jezeru i oko njega, koji narušava cijeli osjetljivi ekološki sustav tog ledničkog jezera. S tim izazovom u koštac su se uhvatili vojnički planinari, kojima su u pomoć pristigli brojni prijatelji iz drugih gradova. Ono što je najbitnije, uz pomoć prijatelja koji su došli, naših kolega iz Visokog Sarajeva i šire okoline, ali u biti najbitno je istaknuti ovi ronilački klubovi, znači momci koji su došli sa opremom, rafting opremom na Prokuško jezero. Pokušat ćemo prvi put da zaronimo u jezero, da vidimo što dole otpada ima i pokušati za ovo kratko vrijeme taj otpad ukloniti. Osjetljivije potez nam je pokušati sada i vidjeti kako ukloniti zapravo ovaj plutajući ovo rastinje koji remeti sam lijep izgled Prokuškog jezera. To će nam biti jedan izazov sa ovim ljudima koji su u pratnji došli, ovih momaka koji će nam to tehnički izvesti. U biti došlo nas je oko 50-ak učesnika koji su sad trenutno raspoređeni po pritokama ovih potoka i jedan dio, evo, već se sprema za uranjanje, znači ulazak u Prokuško jezero. Vidjet ćemo šta nas očekuje. Ronioci koji su se priključili ovoj akciji čistili su pod vodom, ali i površinu jezera iz čamaca. Došli smo na poziv ovdje prijatelja iz PD Vranice da uradimo jednu ekološku akciju, da pokušamo riješiti problem ove trave na Prokuškom jezeru, koja svake godine sve više i više uzma jezera. To znači danas je sekcijono ići pored čišćenja oko jezera, potoka, danas ćemo ići nadvodno i podvodno čišćenje. Dosta se Fojničana priključilo ovoj akciji, ali i turista koji su se tu zatekli igrom slučaja baš na sam dan čišćenja. Svi oni ističu kako je riječ o hvale vrijednoj aktivnosti, jer se već nakon nekoliko sati primijetila drastična razlika. Kada sam sad došla, zaista sam vidjela da je mnogo ljudski faktor utjecao, da ovo jezero više nije kao što je bilo, i radujem se da će to opet doživjeti svoj prvobitni oblik, boju, da će biti to naše lijepo Prokuško jezero i da će imati što više posjetitelja. Ovaj put sam povela i svoju familiju, došao je sa mnom moj unuk, moja kćerka, i nadam se da ćemo svake godine. I ja bih molila da i on kaže, jel se sviđa moj Tarik? Da, meni se puno sviđa, super je, prvi put sam ovdje, ali super je. Drago mi je što se ovo održava i što se poduzimaju ovakve aktivnosti. Ovo je jedno vrlo lijepo i atraktivno mjesto za izletnike. Često sam ovdje, tako da mi je ovo skoro drugi dom. Eto, dođemo malo te ne svaki godine, ljudi nam se sviđa, je baš priroda netaknuta, baš nam se pravo sviđa. I sad smo zadovoljni, iznenađeni s ovom čistoćom kako se sad ovo sve fino održava i čisti. U planinarskom društvu Vranica ističu kako je zadnje vrijeme primjetan pozitivan smjer veće zaštite ovog prirodnog dragulja zahvaljujući nastojanjima kako organa općine, tako i nadležnih ministarstava. Naime, dugo vremena na tom je lokalitetu radio tko je što htio i nije bilo nikakvih sankcija, premda su mnogi ljubitelji prirode i ekoaktivisti upozoravali na štetne posljedice kako neplanske gradnje, tako i nesavjesnih postupaka pojedinih posjetitelja. Sve to napokon se dovodi u red, a to je i preduvjet da Prokuško jezero doista postane jedna od najznačajnijih turističkih destinacija u ovom dijelu Bosne i Hercegovine, što sobom onda nosi i financijsku korist za mještane i širu zajednicu.